sam lijepo vrijeme sa vršnjakinjama, vršnjacima ovdje, zabavila sam se i svi treninzi, sve što sam odradila do ovog turnira se i tekam koji se pokazalo. Ovo mi je drugi put da sam država prvakinja, ostala sam i do 10 godina, sada 12 i nadam se da će tako i nastaviti. Sada ćemo obići malo Đakovo, jer katedralo je sve ljepote i to je to.